U 26. kolu druge Super Sport lige Grobničanima trobod u jako dobrom izdanju protiv Marsonije. Svaka je utakmica bitna, tako da ova 3 boda su od iznimne važnosti za crvene Samavrinaca. Ova utakmica je bila vrlo značajna za nas. Došla nam je Marsonija koja je jedna solidna momčad. Ta ista ekipa igra u zadnje vrijeme nešto promjenjivo. Vani pobjeđuje, a kod kuće je gubila. Tako da smo mi bili maksimalno oprezni, spremili smo se za sve mogućnosti, znali smo njihove dobre strane i mogu reći da smo odigrali jednu dobru utakmicu i samim tim smo napravili dobar rezultat i zadovoljstvo je praktički kompletno jer već ovo je 3. ili 4. utakmica, dobili smo samo 1 karton. To je nešto što je vrlo značajno. Ono što nije dobro to je da u utakmici u kojoj smo imali niz šansi gdje smo mogli pobijediti uvjerljivije, dobili smo 2 gola. Znači bez nekog velikog psihološkog pritiska mi smo dobili 2 gola. To nije dobro. Ne? I recimo mi imamo jednu specifičnu situaciju da smo tu u borbi za opstanak, imamo pozitivnu gol razliku. Mislim da u nijednoj ligi toga nema. Ne? Tako, a to je upravo ta mladost gdje ajmo reći, dosta ovako jeftino primimo gol. Ne? I onda je malo uđe nervoze, ali u svakom slučaju, velim, zaslužena pobjeda. Jednako tako sudbonosna će biti svaka do kraja sezone. Najteže je osvajati bodove kada ih moraš osvojiti. Naročito kada pritom igraš na travnjaku kao što je ovaj u Mavrincima. Teško je za njega reći da pogoduje domaćoj momčadi. A kvalitetu travnjaka najbolje opisuje situacija u 54. minuti. Bosančić je najprije promašio loptu iz neposredne blizine, a onda je niti Batarelo nije uspio ugurati u mrežu. Nezgodno je uskočila baš kad ju je trebao smjestiti iza leđa vratara. U 10. minuti Stanušić je krenuo vraćati loptu vrataru Domoviću. Tu traljavu reakciju pročitao je Dražen Pilčić, presjekao dodavanje i nesebično vratio loptu Bosančiću, kojim nije bio problem zatresti mrežu za 1:0. 2 minute kasnije iznimno neugodni Mario Bačić objegao je čuvarima na lijevoj strani, izbio je sam pred vratara Curača i preciznim udarcem vratio rezultat na početnu poziciju, 1:1. Brođani su igru prepustili domaćinima, odlučili su čekati prigodu iz poneke kontre, nisu prijetili često, nisu njihove prijetnje čak niti bile bezopasne. 43. minuta kombinacija Božić i Perić. U 65. Bačić puca pored istrčalog Curača. 87. minuta Čato tuče preko gola. Isti akter trese mrežu u 90. minuti, no tada je već bilo sve gotovo. Za razliku od domaćina koji su na kraju mogli slaviti i puno uvjerljiviju pobjedu, samo da je u nekim situacijama bilo više prisebnosti. Izdvajamo 14. minutu i udara Srzentića. U 24. minuti Kočević izlazi sam pred vratara na proigravanje Mohorića. U nekim je pak situacijama nedostajalo samo jedan kvalitetni zadnji pas. Naravno da je Stilinovićevoj momčadi bilo puno lakše igrati nakon što su u 30. minuti iznova vratili prednost na svoju stranu. Dražen Pilčić je lijepo pucao, gostujući vratar obranio udarac, a Filip Batarelo odbijanac pospremio u mrežu za 2:1. Pa dobro, da, bilo je pucanje iz odbijanca nekog, pogodila je Kočevića slučajno i ja sam se našao na pravom mjestu i zabio gol i 2:1. Ništa se bitno odnosima snaga i načinu igra nije promijenilo niti u nastavku dvoboja. Domaća momčad nizala je lijepe situacije pred gostujućim vratima. Brođani su 2 puta podlegli pritisku. U 57. minuti Bosančić je s lijeve strane lijepo izveo ubečaj, a Kočević se iskupio za onaj promašaj iz prvoga dijela, 3:1. U 74. minuti Ivančić je izveo korner s desne strane, a Srzentić glavom loptu lijepo pospremio u mrežu za 4:1. Kao svojevrsni kuriozitet treba izdvojiti da su nogometaši Grobničana ostvarili drugu najuvjerljiviju domaću pobjedu ove sezone, a Dražen Pilčić je i dalje prvi topnik lige. Zaslužena pobjeda protiv jednog protivnika koji je dobar, koji je odličan, koji ima solidnu momčad i nisu oni bili bez razloga u borbi za to prvo mjesto. Velimo, malo su kod kuće su kiksali, danas su oni igrali, htjeli su, želili su i
neću reći da je bilo lagano, ali zasluženo. Ova pobjeda sigurno će podići samopouzdanje momčadi uoči idućeg sudbonosnog izazova, gostovanja kod hrvatskog dragovoljca. Mi smo u krugu kandidata momčadi koje je praktički svaka utakmica je kvalifikacijska i mi nećemo doći u situaciju da opustimo momčad ili da počnemo nešto slaviti, nešto. Ne, to je ono što želimo izbjeći. Znači svaka sljedeća je najvažnija. To je dragovoljac u Zagrebu, imamo Radnik kod kuće, onda idemo u Mladosti koja se isto bori za prvo mjesto, imamo Trnje, znači jako teško, ali mi smo se zato i spremali.